Drage školarice i dragi školari, letošnji recital je jasno stao u znaku pandemija COVID-a i zato smo se morali odlučiti na UAF oblik održavanja ovoga recitala, da ste vi nama poslali vaše kazete i ovdje u kulturnom društvu, Hrvatskom kulturnom društvu, je sidjela komisija, jurori, ki su onda vaše prinose ocijenili. Ja se ne kanim samo vam zahvaliti, ki ste dio zjeli na ovom natjecanju, nego i vašim učiteljem, ki su vas na ovo pripravili, a i vašim roditeljem, ki su vas na ovo motivirali. Za budućnost si želim da ćete i na drugi naši natjecanje dio zjeli naši tečaj i da va vašem žitku bude hrvatski jezik i hrvatska kultura nadalje igra određenu ulogu. Tako da ovakve recitale, grajame koje mi svako ljeto organiziramo, budemo mogli još u 20. i 30. leti organizirati. Svakom od vas želim lijep uspjeh. Iako znam da niste prvo, drugo ili treto mjesto zauzijali, da ne budete zbog toga razočarani. Žitak je takav da ne more biti senek svaki prvi, drugi ili trijati. Ali dio zjedno ovakvo natjecanje, ja mislim, je lipa zadatja i to svakoga neka motivira da ide pozitivno dalje u žitku. Lipa vam hvala i sve najbolje. Drage školarice, dragi školari, veseli me da je letos sudjelivalo 135 dicije pri recitalu, ki se je ljetos po prvi put odvijal u virtualnom obliku. Natjecanje je bilo po 13. put, a po drugi put po novom konceptu, kada su se mogla najaviti i dica znanjom i jezičnom kompetencijom. Broji nam kažu da je to za vas atraktivno, če nas jako veseli. Virtualni oblik nudja i za vas, draga dica, nove mogućnosti prezentiranja, a sve neg nove mogućnosti nam nudja i naš gradišćansko-hrvatski jezik, ki se mora nadalje očuvati i širiti. Želim vam nadalje sve dobro i čuda uspjeha. Draga dica, i mi vam čestitamo od srca na vaši zvanarijadni prinosi. Vidjeli smo s kakavim velikim veseljem i angažmanom ste skupa s vašimi učitelji djelali na ovom projektu i zato je za nas čim teže ocijeniti vaše djelo. Mi smo se trudili da objektivno ocijenimo vaše djelo i evo naš doključak. Idemo dalje u kategoriju A, to su školarice 3. razreda osnovne škole, a ovaj put ide 3. mjesto u Bengro. Dobitnik je Moritz Vjerković. Drugo mjesto je osvojila Horova Nina iz Dolnje Pule. A prva nagrada ide u osnovnu školu Uzlop i to na Hofa Martina. Čestitamo! Drage sudionice letošnjega recitala, mi smo jako gizdavi na vas, jer ste nam poslali jako čuda videoklipov, a isto toliko pjesmic. Mi kod žiri smo si pogledali sve te videoklipe i smo odlučili ki od vas je dobil u kojoj kategoriji. A kategorija za, ili, kategorija u kojoj ćemo vam sada reći dobitnice, to je kategorija 1A. Na tretom mjestu u kategoriji 1A je Matej Jovović. On je školar u osnovnoj školi u Filežu.
Drugo mjesto u kategoriji 1A je osvojila Ana Maurašić. To je u prvoj kategoriji A, školarica u osnovnoj školi u Bajngrobu. Prvo mjesto u kategoriji 1A osvojila je školarica iz osnovne škole Uzlop, Leni Štroma. Čestitamo svim dobitnikom. Ja ću vam sada uvaditi ki je položio trijato mjesto u kategoriji 1B. Trijato mjesto nam ime putuje u Uzlop. Čestitamo dobitnici Niki Šanjek. Drugo mjesto je dobila Mira Buzanić iz Mjanova. A prvu nagradu je dobil Filip Preselj iz osnovne škole Cindrov. Čestitamo! Draga dica, jako se veselimo da ste u tako velikom broju sudjelivali kod recitala u kategoriji 2A i ste nam poslali vaše snimke. Vi ste svi bili odlični. Ali samo na kraju mogu tri dobiti. U kategoriji 2A je osvojio trijeto mjesto Panzenböck Niko iz dvojezične srednje škole Veliki Borištov. Drugo mjesto u ovoj kategoriji dobio je Gnejs Felix iz Panonske gimnazije. Prvo mjesto u kategoriji 2A položila je Lena Safira iz gimnazije Željezno. Čestitamo. Tretje mjesto u kategoriji 2B je osvojio Simon Palatin, ki je školar u dvojezičnoj saveznoj gimnaziji u Burti. Drugo mjesto u kategoriji 2B je osvojio Štefan Jugović, isto školar u dvojezičnoj saveznoj gimnaziji u Burti. Prvo mjesto u kategoriji 2B osvojila je školarica dvojezične srednje škole Veliki Borištov, Katica Zvonarić. Čestitamo svim dobitnikom. U kategoriji 3A je osvojila trijeto mjesto Bercković Ana iz srednje škole Sveti Mihaj. Drugo mjesto u kategoriji 3A dobila je Caunar Katarina iz gimnazije Željezno. A prvo mjesto u kategoriji je dobio Luka Cehethofa iz Terezijanuma Željezno. Čestitamo vam. U kategoriji 3B je osvojila trijeto mjesto Grabovac Leona, gimnazija Željezno. Drugo mjesto u ovoj kategoriji
osvojila je Malindi Mrkonjić iz gimnazije Željezno. A prvo mjesto u kategoriji 3B je osvojila Knoa Helena iz dvojezične gimnazije u Borti. Čestitamo. Dobar dan, dragi sudionici recitala. Veselim se da sam vas pri ljetošnjem natjecanju smio otpeljati u svit pjesam. Bolje rečeno, da sam vam smio predati moj ključ u svit pjesam. Ta svit mora biti veseo, tužan, zabavan, ozbiljan, magičan, tajnovit. Pjesme nas moru animirati da mislimo, da stvaramo asocijacije, da otputujemo s pjesmom u druge sfere, u nepoznato. Ali nije važno da sam ja, ča je pisac, kanio reći pjesmom, ka vrata pjesničkoga svita je kanio otklenut ključjem. Važno je ča si ti, ča je štitelj pjesme vidio i otkrio u pjesmi. I ča njemu ta pjesma govori. Veselio bi se, ako ta ključ u svit pjesme niste jasnovali samo za UF recital, nego da bi se i pri koje druge prilike odpravili, poufali stupiti u svit pjesme. A ako bi to pak djelali s mojom pjesmom, bi me to jako veselilo. Lipa hvala da sam smio biti vaš vratar, a moja pjesma, koju ste recitirali, ključ u svit pjesništva.